Jasno, jasno. To ne. Da. Nego, čisto malo pogledam usput i ono, da mi prođe vrijeme. A inače sam, kako bi rekao, dosta oscilirajuće i psihički i fizički. Aha. Ne osjećati A neki, sad ste, ako smijem na trenutak zastati, da, bili ste, jel znate da vas pitam, šta znači, mislim da smo to jedan puta bili rekli, jel znate šta znači ona riječ iz bajki, iz crtića, abrakadabra? da, nešto smo bili spominjali to, da. Abrakadabra znači I create as I speak, znači ja stvaram kako govorim. I sad kad ti to naizgled zvuči kao ono iz dječje bajke, riječ simo tamo, ali ja sve više u zadnje vrijeme sam sklon misliti da to nije samo tako pošalica, to jest neka dječja stvar, nego ako ti usmjeravaš svoje misli, znači fokusiraš se i koncentriraš se, znači usmjeravaš svoju energiju. Za vrijeme usmjeravanja svoje energije kažeš abrakadabra i onda kažeš izjavnu rečenicu, ja mislim da to tad, s obzirom na usredotočenost, ima puno veći značaj nego što bi inače imalo. I sad, sad ste malo prije bili rekli, naravno ja to sve u cilju vašeg poboljšanja, vaše dobrobiti, naravno to nije kritika, nego je čisto obzervacija. Rekli ste da mi prođe vrijeme, jel? Jel sad, evo sad kad sam ja to ovako izgovorio, jel uviđate šta ste mogli u stvari sa tim iskreirati, stvoriti i organizirati? Jer u prvom redu, ako stvarno mi stvaramo onako kako govorimo, onda bi u prvom redu trebali obraćati pažnju na to kako govorimo, to jest kako se izražavamo, jer prije toga slijede neke određene misli. A za misli smo rekli da ih trebamo kako bi rekao, pratiti, jel? Postati što više svjesni toga šta to po nekakvom defaultu, jel, mislimo, jer ćemo zatim takvo nešto osjećati i zatim sa te dvije stvari ćemo se u skladu s tim ponašati. I to u stvari kreira našu osobnost, način razmišljanja, način osjećanja i način ponašanja. A naša osobnost, kao što je naš dragi dr. Joe Dispenza nebrojeno puta rekao, stvara našu osobnu realnost. I sad ako mi hoćemo nemati oscilacije u osobnoj realnosti, ako hoćemo imati radosniju osobnu realnost, ispunjeniju osobnu realnost u kojoj više volimo sebe i svoj život i svih onih 5 načela, znači da ih ponovimo, uvijek ćemo ih ponoviti, jel može? Znači, kad kažeš ja volim svoj život, istovremeno afirmiraš da voliš sebe, jer ne možeš voliti svoj život ako sebe mrziš, to jest, ili ako sebe voliš nedovoljno. Onda to su dvije stvari. Treća stvar je ja sam vrijedan primanja, jel? Znači imaš pred sebe riječ ja sam vrijedan primanja ne funkcionira ako ti nisi odabrao ciljeve. Jer pazi, šta ćeš primati? Primat ćeš nešto random, slučajno, s čime će te svemir iznenaditi. Ok, može i tako funkcionirati, ali moraš računati da ako nisi odabrao da te vrtlozi različitih energija koje su prisutni na ovom svijetu mogu tvoj brod dovesti i na lijepu pješčanu plažu, ali i na grote. Jel tako? Znači, ako si rekao ja volim svoj život, voliš sebe, smatraš da si vrijedan primanja, jer si u trenutku kad si izjavio ja volim svoj život, a nešto si morao primiti, jel tako? Onda četvrta, ja sam dovoljan. Najveći broj ljudi ima problem s time jer misle da nisu dovoljni, da je ovaj svijet prevelik da bi oni ostvarili sa svojim malim uticajem, to jest, to nije mali uticaj, nego je percepcija njihova takva, da bi oni ostvarili promjenu koja bi bila značajna za svijet ili u krajnjoj liniji samo za njih i za njihove bližnje. Jel? I onda, ako si rekao ja volim svoj život, znači da voliš sebe, smatraš da si vrijedan primanja, smatraš da si dovoljan i onda možeš reći s lakoćom ja sam zahvalan. Ali ne moraš čekati da budeš materijalista da bi izjavio zahvalnost, da bi dao zahvalnost. Tako da zahvalnost bude na zadnjem mjestu.
možeš jednostavno organizirati stvari tako da sa zahvalnošću sve počne. Znači, usmjeravaš svoje misli prema odabiru svojih ciljeva. A kako odabireš ciljeve? Time što odgovaraš na ona fundamentalna dva pitanja koja su što ja zapravo želim i tko ja želim biti. I kad odgovaraš na ta dva pitanja, usmjeravaš, znači fokusiraš se na njih, ili na jedno od ta dva, ili na oba dva istovremeno. Neki put su putevi, čudni su putevi gospodnji, kako kažu, jel tako? Bilo u umu, bilo na drumu, jel? Da. I kad odgovaraš na ta dva pitanja, tada se u stvari fokusiraš se na to i usmjeravaš svoju energiju prema tome da promatraš taj odgovor, bilo u stvarnosti zato jer si ostvario odabrano, pa si zbog toga doživio radost i dobio onaj val veće ljubavi prema svom životu, prema sebi, vrijednosti primanja, dovoljnosti i zahvalnosti, jel? Ili si jednostavno upotrijebio maštu koja je fantastično dobar alat da sve to na neki način staviš pred sebe prije nego što se pojavilo u tvojoj stvarnosti, u tvojoj realnosti, u tvom vanjskom svijetu, i da oblikuješ svoj način razmišljanja koji će organizirati produžetak tvog uma prema ostvarenju onoga što ti najviše želiš. Znači, usaglasili smo se već davnih dana, vjerujem u prvom Zoom sessionu, da trebamo odabirati ciljeve u skladu dobrobiti za svih. Da. Tako, jer smo normalni ljudi, dragi, dobri, suosjećajni, jel tako, i ne želimo egoistično neku dobrobit samo za sebe, želimo primijetiti i da drugi što više drugih ili svi uživaju u tome, jel tako? Tako. Da, tako ćemo i sami osjećati više zadovoljstva i satisfakcije i u uzajamnosti, u razmjeni primanja i davanja. Da. Nešto se je predstavilo. Kako, jel me čujete? Da, sad čujem, nešto je bilo... Sada, evo ga, sad bi ja ovaj razgovor preusmjerio prema određenim afirmacijama, iz razloga toga što se, eto, kažem, to bi sad na izgled ispalo slučajno, ali ništa nije slučajno, kao što znamo. Zadnjih dana se bavim s time da organiziram jedan ultimativni set afirmacija. I afirmacije su nešto što izgovaramo, jel tako? Bilo naglas, bilo u svom umu, jel tako? I to se slaže sa onim abrakadabra, I create as I speak, to jest ja stvaram kako govorim. I sad, ajmo se toliko fokusirati da možemo preoblikovati sve neželjene energije, sve one fluktuacije koje ste malo prije spomenuli, na način da budemo toliko fokusirani da možemo preoblikovati bilo koju nepoželjnu energiju na način kako nam odgovara, a usaglasili smo se da odabiremo stvari u skladu dobrobiti za svih, jel tako? I sada, ajmo krenuti sa šeranjem ovog ekrana. Samo trenutak. Da, tu ja još, recimo, učim upravo to, verbalizirati ono što mislim na pravi način, a ne da moj verbalni iskaz bude u neskladu s ovim što mislim i kako mislim. E pa to je ono, jer ti kad paziš na to, kad ti objektiviziraš svoje iskustvo, ti usklađuješ način svog razmišljanja sa osjećajima svojeg tijela. Shvaćate to? Jer vi kad objektivizirate svoje iskustvo, vi vršite na svjestan ili nesvjestan način korekciju. Jel? Da. I ta korekcija je ona koja vas postupno dovodi do izlučivanja
poželjnije tjelesne biokemije u obliku, ne znam, serotonina, dopamina, endorfina, oksitocina i tako dalje. I vaše tijelo je u stvari zbog obzervacije sebe, svog razmišljanja, mijenja proizvodnju vaše tjelesne kemije. A proizvodnja vaše tjelesne kemije vas dovodi do potvrde onih 5 glavnih metafizičkih principa. Ja volim svoj život, ja volim sebe, ja sam vrijedan primanja, ja sam dovoljan i ja sam zahvalan. Ili možemo, sa ja sam zahvalan možemo i početi. Da ne budemo materialisti, da budemo zahvalisti. Jel? Materialista je zahvalan tek kad je nešto dobio, a zahvalista je zahvalan prije nek što je nešto dobio. Unaprijed. Znate kako se ono, recimo, šalješ nekome pismo ili e-mail i onda recimo imaš neki zahtjev ili potražuješ nešto i tako dalje i obično su završna rečenica u tom trenutku je unaprijed zahvaljujem za to i to što sam zatražio. To nije, pazi, dao si zahvalnost za nešto što nemaš unaprijed, otvorio si se energetski na primanje, razumiješ? I prepustio si kvantnom polju, kvantosferi, kako ja volim reći, jel? Da tu stvar odradi, da uticaj koji si izvršio u kvantnom polju rezultira kolapsom valne funkcije, to jest efektom promatrača, na način koji si ti predstavio u tom zatraživanju, jel tako, ili molbi. Da. A sad ovo što upalio sam ovaj sharing, namjerno, da prođemo kroz ove afirmacije koje smatram, ajmo reći, univerzalnim za bilo šta pojedinac može odabrati u svom životu. I sad krenimo ovako. Jedna krasna afirmacija glasi: moje misli proizvode samo lijepa i uspješna iskustva. Je li to nešto što kad si to izgovorite u umu, je li tako da to stvara jedan jako dobar osjećaj? Možda nije, pazite, nemojte se fokusirati na to da to nije uvijek istina. Fokusirajte se na to da vi stvarate svoju realnost onako kako govorite i da je za kolaps valne funkcije nekad potrebno, gotovo uvijek je potrebno nešto vremena. Znači, ne vidiš to pred sobom. Ne ufuravaš se u to da to doživljavaš kao neistinu. Organiziraš svoje razmišljanje u tome da si to postavio kao sjeme u zemlju iz kojeg će narasti takvo drvo. Jel okej? Ta postava. Da nemaš osjećaj u sebi da lažeš sebe dok to govoriš. Ali to je, pazi, to je krivo. Ti si u stanju usmjeravati svoju energiju na razne načine. Nemoj da te prethodne kondicioniranosti dovode do promatranja neželjenog ishoda. Jel tako? Znači, ovdje se fokusiramo na to da ja stvaram onako kako govorim, a sad govorim ono što ću stvarati. Moje misli proizvode samo lijepa i uspješna iskustva. Jel sad ispravniji osjećaj? Više je u redu. Idemo na sljedeću. Ja odabirem ciljeve u skladu dobrobiti za svih. To je skroz jasno, jel tako? I vrlo ispravno se osjeća u srcu, jel tako? Ja obraćam pažnju na to o čemu razmišljam. Znači, to je ono što smo rekli, jedna od osnovnih stvari, metafizičkih stvari je osvijestiti taj način razmišljanja, jer kad počneš obraćati pažnju na to što misliš, tada direktno utičeš na to šta osjećaš. A kad kreneš to raditi, kad počneš obraćati pažnju na to što si mislio u proteklih sat vremena ili u proteklih dan ili dva, ako možeš tako obuhvatiti stvari, tada ćeš vidjeti da si počeo sebe promatrati kroz oči nekog koji je, ajmo reći, pod navodnicima, iskoračio iz sebe, ko ne doživljava svijet subjektivno gledajući samo kroz svoje oči, nego si počeo promatrati sebe kroz oči nekog drugog.
I to je onaj segment, kad ti počneš promatrati sebe kroz oči nekog drugog, tad bolje uviđaš sebe. I tad si uvijek, neizostavno, svjesno ili nesvjesno, ti unosiš korekciju u svoje ponašanje. Jer ti gledaš sebe i želiš se drugačije ponašati da bi organizirao da misli proizvode lijepa i uspješna iskustva i da odabereš ciljeve u skladu dobrobiti za svih. I tad kad ti vidiš da si pogriješio u razmišljanju, tad ti unosiš korekciju. Automatski tvoje tijelo osjeća taj drugačiji način razmišljanja i automatski se ti drugačije ponašaš. Ima li nekih pitanja? Ima tu dubokog smisla, naravno, samo što je tome da ja se ulovim, da razmišljam. Da čovjek treba biti svjestan i prisutan. Ne, osjetim tjeskobu. Pa se onda pitam od čega. Od naviknutosti na krive stvari. Tako je. Ili je? Tako je. A sad mi ovdje ako smo rekli ja stvaram kako govorim, onda ćemo u jednom trenutku početi se toliko fokusirati, toliko početi usmjeravati svoju energiju, da ćemo biti pažljivi, da ćemo biti prisutni i koncentrirani onoliko dugo koliko je potrebno da ta promjena zaživi. Jel' tako? A onda kad se naviknemo na to, onda će naše tijelo zbog načina na koji se je naučilo osjećati to samostalno raditi bez da mi svjesno budemo prisutni u tome. Slično kao kuplung od auta, znaš. Nekad si učio kako se to stišće, kako se mijenjaju brzine, u trenutku kad je to bilo usvojeno, ti više o tome ne moraš razmišljati, tijelo je postalo te radnje i to radi samostalno, bez prisutnosti uma. Znači moramo se dovesti do takve vrste naviknutosti. Kondicioniranje. Do navike, kondicioniranje, tako je, kondicioniramo se na one stvari koje nam koriste. I ne samo nama, nego i široj zajednici. A još je tu jedna stvar koju je važno za napomenuti, a to je da sve što ponavljamo i sve na što se fokusiramo raste u nama, postaje jače u nama. I ako dovoljno dugo inzistiramo, jednostavno ćemo se naviknuti. I još je važno za napomenuti da su istraživanja pokazala da prosječan čovjek je 95% vremena postoji na tim programima podsvijesti na kojima je u stvari u modusu neke reakcije i to je u stvari ponašanje na naviknutim programima. A onih 5% vremena u kojima si svjestan i prisutan, odabireš ovakve afirmacije. Odabireš organiziranje sebe, oblikovanje sebe u ono što želiš biti. Ili u ono što najviše želiš. To su znači ona fundamentalna dva pitanja. Što ja zapravo želim i tko ja želim biti. Kad kvalitetno odgovoriš na ta dva pitanja, tvoja stvarnost će se promijeniti na način da će ti izmamiti osmijeh. Mnogo češće nego možda do sada. Evo se slažete? To je pitanje na koje još tražimo odgovor. Rekli smo danas, evo sad ste, nije prošlo neopaženo od prošli put, sada ste se puno ljepše i pravilnije izrazili. Prošli put ste bili rekli, tu sam ja slab, a sad ste bili rekli, to ja još uvijek učim. Bravo. Gledaj, čemu žurba, jel? Nema veze, ajmo se osloboditi vremenskih stega, prolaska vremena, trajanja i tih stvari. Poanta je da si došao do tog trenutka. To je obogatilo tvoje životno iskustvo i tvoju dušu u ovom obliku postojanja. Nije važno kad se to dešava i koliko dugo treba da se to desi. U vječnosti i u beskarenosti imamo vremena koliko god treba. Jel' tako? Onda, tu smo bili rekli, ja obraćam pažnju na to o čemu razmišljam. I sljedeća stvar koju smo već na neki način objasnili je ja objektiviziram svoja iskustva. Jel? Gledajući se kao kroz oči nekog drugog. Tako je. Jer čim to radimo, onda unosimo tu korekciju koja je iznimno poželjna i potrebna da ostvarimo promjenu, da ostvarimo transformaciju, da pređemo sa starog ja na novo ja.
Jer dokle god ti gledaš samo kroz svoje oči prema van, ti to ne vidiš. Da. Ti to ne vidiš. To vide možda drugi ljudi i neki prijatelji tvoji će ti to možda reći. Mnogi od njih će prešutiti ili ne znam koji sve mogu biti načini. Nije važno. Poanta je u tome da ti to shvatiš i uvidiš. I zato moraš paziti obraćati pažnju na to što misliš i moraš objektivizirati svoja iskustva, to jest kad objektiviziraš svoja iskustva, evo sljedeća afirmacija kaže ja unosim korekciju u svoje razmišljanje, osjećanje i ponašanje. Nakon što si obraćao pažnju na to o čemu razmišljaš, objektiviziraš svoje iskustvo i tada unosiš korekciju u svoje razmišljanje, automatski u svoje osjećanje i sa te dvije stvari unosiš korekciju u svoje ponašanje. Ja bi tu dodao, mada je možda uključeno u to, ali još bi dodao možda govorenje, izricanje misli. Dobro, da, to je spada, s time smo u stvari počeli. I create as I speak, jel? Znači ja stvaram kako govorim. A sad bili smo na početku rekli da nam se sve ovo ne čini kao da lažemo sami sebe, jer smo rekli da kolaps valne funkcije ili efekt promatrača treba vremena da bi zaživio, da bi se pojavio u našoj stvarnosti, u našem vanjskom svijetu, to jest u produžetku našeg uma. Tada smo započeli sve ove afirmacije sa afirmacijom moje misli proizvode samo lijepa i uspješna iskustva. Jel' tako? Sada kad smo unijeli korekciju u svoje razmišljanje, osjećanje i ponašanje, možemo izjaviti ja napuštam stanja u kojima sa mnom dominira reakcija. Jer dokle god mi ne počnemo objektivizirati svoja iskustva, dotle smo homo sapiensi u modusu reaktora. Tek kada mi počnemo objektivizirati svoja iskustva, mi smo u poziciji, baš zbog te korekcije, mi smo u poziciji da postanemo kreatori. I naravno sljedeća afirmacija je ja sam kreator. Jel' tako? Logičan slijed, jel' tako? Onda sljedeća afirmacija kaže sva vrata u svemiru mi se otvaraju kada imam jasnu namjeru i entuzijazam. To je znači receptura doktora Joea Dispenze i ne samo njegova, da organiziraš elektromagnetska svojstva te energije na način da točno znaš što hoćeš i da tome pridružiš svoje osjećanje. Što intenzivnije, to bolje. Ali učiš se. Imamo meditaciju na kvantosferi, rekondicioniranje tijela prema novom umu i ako misliš da određeni osjećaji nisu u onom intenzitetu u kojem bi trebali biti u tebi, tada možeš uvježbavati te osjećaje na njihovu veću razinu ili možemo reći na njihovu veću dubinu. Jel? Imamo sve alate koji su nam potrebni da provedemo ovo kroz prizmu kroz koju je potrebno. Znači, sva vrata u svemiru mi se otvaraju kada imam jasnu namjeru i entuzijazam. Jer jasna namjera predstavlja misli. Misli predstavljaju misli, kad imaš misli u svom mozgu, tad su u tvom mozgu prisutne određene električne reakcije. Neuroni ispaljuju kao neke male munje između sebe. Oni komuniciraju, silne mreže i klasteri neurona odrađuju određene sekvence, redoslijede, kao po nekom kodu da se gibaju za vrijeme dok ti razmišljaš. I ta stvar predstavlja električni dio u elektromagnetizmu. A entuzijazam su tvoje emocije, osjećaje imaju ta privlačna svojstva s kojima to što si mentalno, misaono, električno odabrao, privlačiš u svoju stvarnost. Sa time si zaokružio tu energiju, jer svaka energija je neka elektromagnetska pojava koja egzistira na nekoj frekvenciji, a svaka frekvencija nosi informaciju. Koju informaciju? Onu koju si u električnom dijelu tog objašnjenja odabrao kao jasnu namjeru. Jel' tako? A magnetični dio te ukupne energije
su tvoje emocije koje iz razloga što si odabrao tu stvar sa svojim mislima, od beskrajnih mogućnosti tih ishoda u kvantnom polju ti si odabrao baš taj i sa svojim, koliko je intenzivniji tvoj entuzijazam ili tvoje osjećanje ili koliko dugo i često to ponavljaš, na taj način privlačiš to u svoju stvarnost i sve više otpadaju sve druge mogućnosti, dok se u finalu ta slobodna energija ne oblikuje u jednu drugu elektromagnetsku energiju koja je konfigurirana nekim fizički vidljivim ili elektromagnetskim svojstvima koju doživljavamo kao materiju ovoga u stvarnom svijetu i nekim drugim načinima razmišljanja, govora, iskazivanja ljubavi i interakcije među živim stvorenjima na ovoj planeti, koje nisu možda, koje ne spadaju u domenu fizičkog, čestičnog i materijalnog. Jel' tako? Ali uvijek svaka energija je u stvari sastavljena od tog električnog i tog magnetičnog svojstva, znači ta elektromagnetska pojava koju zovemo energija je sastavljena, je zbog produživanja našeg uma sastavljena od električnih svojstava i od magnetičnih svojstava koji zbog tako oblikovanih svojstava stvaraju neku frekvenciju i ta frekvencija uvijek nosi određenu informaciju koja je u skladu sa tom namjerom. I sad idemo na sljedeću afirmaciju. Ja lako namjeravam jer imam dobro oblikovane ciljeve. Ljudi se često nađu u situaciji u kojoj ne mogu intenzivno namjeravati ili ne mogu intenzivno osjećati zato jer nisu dovoljno dobro odabrali. Neki ljudi, na primjer, kažu ja hoću uspjeh. Ne može tako govoriti. To je preopćenito. Ti moraš specificirati šta je to, točno, oblikovati, detaljno i u skladu s tim oblikovati to na način, naravno rekli smo prije, u skladu dobrobiti za svih, ali imati ono precizniji uvid šta to za tebe predstavlja. Tek tada možeš biti kvalitetno emocionalno uključen, to jest imati strast prema tome. I onda možeš reći, ja lako namjeravam jer sam dobro oblikovao svoj cilj. Ja sam ga dobro odabrao i nakon što sam ga odabrao, toliko sam o njemu razmišljao da sam ga kvalitetno razradio do detalja. To što si razradio do detalja, to je ono što predaješ u stvari svemiru kao nacrt. Ono što svemiru pokazuješ, to što vidiš u svom umu i to što osjećaš sa svojim osjećajima koje pridružuješ tome što gledaš u svom umu, tad postavljaš opet tu jednu elektromagnetičnu, jednu energiju koja ima elektromagnetska svojstva, koja ima određenu frekvenciju, određenu vibraciju, određenu informaciju i tu informaciju je svemir u stanju očitati, da kažem, registrirati, uslikati i reći, svemir će tad reći, aha, to on hoće. A do sad je stalno nešto brinuo i frustrirao se i sve skupa. Svemir je mogu reći, pa ja sam mislio koliko on ponavlja ovaj način ponašanja da to on hoće, evo mu toga još. Moraš početi svirati po tim svemirskim žicama na način na koji to svemir razumije ili vidi, ajmo tako reći. Jel? Onda znači ovdje smo rekli, ja lako namjeravam jer imam dobro oblikovane cilje. A odabir mojih ciljeva ima električna svojstva. To potvrđuješ ovo što smo malo prije objasnili. Jel? Odabir, mentalni, misli, električnost. Aktivnost u mozgu bazirana pretežno na električnim svojstvima. Onda sljedeća afirmacija kaže, ja strastveno zamišljam ostvarenje svojih ciljeva. Jel? To je trudiš se, vježbaš, radiš na sebi, radiš meditaciju, rekondicioniranje tijela prema novom umu, pridružuješ se, spajaš se sa onim božanskim u svemiru, spajaš se sa ljubavlju prema sebi, spajaš se sa svim, puštaš da u tebi zavlada božansko
da božansko prolazi kroz tebe i da je božansko svuda oko tebe, jel? I onda kažeš, moja strast ima magnetična svojstva, jel? To smo isto malo prije objasnili. To je osjećaj imaju taj ekvivalent magnetičnosti u oblikovanju energije, jel tako? I onda imaš ovako, afirmacija koja kaže: sa jasnom namjerom i entuzijazmom oblikujem električna i magnetična svojstva svoje energije. Znači, ubrojiš sve ovo što smo malo prije objasnili i staviš to u jednu rečenicu, u jednu izjavnu rečenicu gdje nisi ovisan o ishodu, nego predstavljaš svoj stav. Snimili smo na Kvantosferi jedan video koji se zove Stav, najveća osobna moć koja postoji. I ti sad zauzimaš stav. Sa svojom jasnom namjerom i entuzijazmom oblikujem električna i magnetična svojstva svoje energije. I onda kažeš, moja energija postoji na uzvišenoj frekvenciji. I onda kažeš, moja frekvencija nosi uzvišene informacije. Znači, ti si od one energije početne u kojoj prije nego što si počeo sve to raditi i određeno shvaćanje, jedno intelektualno razumijevanje je moralo uslijediti da si u stanju ispratiti ove korake, jel tako? Ja. I onda kad kažeš moja energija postoji na uzvišenoj frekvenciji, ti si tada pridao značaj onoj rečenici kad kažeš da sa jasnom namjerom i sa uzvišenim emocijama, ili sa svojim entuzijazmom oblikuješ svoju energiju, svoj elektromagnetizam, jel tako? Moja energija postoji na uzvišenoj frekvenciji i kažeš moja frekvencija nosi uzvišene informacije i upravo zato i postoji na uzvišenoj frekvenciji, jer si počeo upotrebljavati uzvišene informacije i s njima impresionirati svjesni dio svog uma koji se repeticijom i organiziranjem usporavanja rada mozga koji te dovodi do veće sugestibilnosti kad pređeš na alfu ili na tetu, tada to ima puno većeg i značajnijeg efekta nego kad si homo sapiens, odrasli homo sapiens u razbuđenom budnom stanju je na beti, još ako je malo uzrujan, ta beta nije na 18 Hz nego na 20 ili više i tada nisi u mogućnosti reprogramirati informacije, to jest programe koji se nalaze u tvojoj podsvijesti. I sad da ponovimo. Moja energija postoji na uzvišenoj frekvenciji, moja frekvencija nosi uzvišene informacije. Da kažeš dalje, te uzvišene informacije kreiraju moj vanjski svijet. Jer vanjski svijet je produžetak tvog uma. I ti kad si konačno osvijestio sve ove korake, ti si tada u poziciji da izjavili smo tamo da kad napuštaš stanja u kojima s tobom dominira reakcija, da tada postaješ kreator. Ti tada stvaraš. A stvaraš onako kako govoriš. Nije da sad lažeš sam sebe jer to sad trenutno nije tako. Predaješ taj nacrt, tu informaciju, predaješ svemiru da u tvojem životu organizira okolnosti u kojima će to postati tvoja stvarnost. Znači, te uzvišene informacije kreiraju moj vanjski svijet. Sljedeća afirmacija, moj vanjski svijet je produžetak mog uma. Kad kažeš moj vanjski svijet je produžetak mog uma, to znači prihvaćaš odgovornost za sve to što u vanjskom svijetu postoji, jer ti to u stvari stvaraš. Vanjski svijet nije ništa drugo nego jedno veliko ogledalo. I ako ti želiš biti u životu radostan i ti si sad stao pred ogledalo, pa neće ogledalo biti to koje će se prvo nasmijati. Ti ćeš biti taj koji će se prvo nasmijati, a ogledalo će onda interpretirati to što ti jesi. Zato je tu važno reći ne da stvaram vanjski svijet, nego moj vanjski svijet. Tako je. Ova realnost nije ista za svakoga. Ovisi o tome što pojedinac misli, što osjeća i kako se ponaša, jer s time stvara svoju osobnu realnost. Osobna realnost je dio
tvog, ajmo reći, svemira i naši svemiri, svako ima recimo svoj svemir, jer je on glavni promatrač u svom svemiru i ajmo reći da se svemiri preklapaju. I mi imamo neka iskustva koja su zajednička, ista ili slična. Je li tako? Onda, kad smo rekli moj vanjski svijet je produžetak mog uma, prihvatili smo odgovornost da sve što to u vanjskom svijetu postoji smo u stvari na svjestan ili nesvjestan način mi proizveli, jel? Sa svojim razmišljanjem, osjećanjem i ponašanjem. I kad smo preuzeli odgovornost za to, onda smo u boljoj poziciji, onda nismo više, pazi, žrtve nekih nepravednih ili nesretnih okolnosti u svemiru. Mi tad uzimamo moć u svoje ruke, organiziramo stav da će vanjski svijet, koji je produžetak mog uma, biti oblikovan sa odlikama koje sam ja kao taj koji proizvodim svoju realnost odabrao. I to je u stvari odlična vijest, jer nije nekakva nevidljiva ruka koja tebi u životu radi nešto nepoželjno ili loše, jel? Nego si to sve ti. I to je odlična je stvar zato, jer ako si sve to ti, u tebi je i sposobnost i mogućnost i snaga i moć da to promijeniš. Jel tako? To je jedno cijelo poglavlje Sadhguru posvetio u svojoj knjizi Unutarnji inženjering. Tako je. Inner odgovara da je on odgovoran za sve što se događa. Tako je. I sad ovako. Znači, kad smo rekli da je moj vanjski svijet produžetak mog uma, tada možemo reći da ja generiram stanja uma sa svojim mislima. Jel' tako? Jer mi smo kreatori. Mi smo sve ovo osvijestili. Mi smo sve ove korake smo sada objasnili na način da smo tome pridali veći značaj zbog većeg intelektualnog razumijevanja. Jel' tako? I onda kažemo, ja generiram stanja uma sa svojim mislima. I onda opet se vraćamo na onu prvu afirmaciju. Moje misli proizvode samo lijepa i uspješna iskustva. I tu smo zatvorili krug. To sam baš htio reći, izvrsno zaokružena cjelina. Skladna, harmonična, zaokružena, jako dobro. Drago mi je da to tako doživljavate. I onda smo u stvari, evo, možemo ih sada bez objašnjenja pročitati. Moje misli proizvode samo lijepa i uspješna iskustva. Ja odaberem ciljeve u skladu dobrobiti za svih. Ja obraćam pažnju na to o čemu razmišljam. Ja objektiviziram svoja iskustva. Ja unosim korekciju u svoje razmišljanje, osjećanje i ponašanje. Ja napuštam stanja u kojima sa mnom dominira reakcija. Ja sam kreator. Sva vrata u svemiru mi se otvaraju kada imam jasnu namjeru i entuzijazam. Ja lako namjeravam jer imam dobro oblikovane ciljeve. Odabir mojih ciljeva ima električna svojstva. Ja strastveno zamišljam ostvarenje svojih ciljeva. Moja strast ima magnetična svojstva. Sa jasnom namjerom i entuzijazmom oblikujem električna i magnetična svojstva svoje energije. Moja energija postoji na uzvišenoj frekvenciji. Moja frekvencija nosi uzvišene informacije. Te uzvišene informacije kreiraju moj vanjski svijet. Moj vanjski svijet je produžetak mog uma. Ja generiram stanja uma sa svojim mislima. Moje misli proizvode samo lijepa i uspješna iskustva. Vraćamo se, znači zaokružili smo, vraćamo se na početak. Možemo to ponavljati onoliko puta koliko nam paše, koliko nam odgovara. Jel' tako? Evo, sad možemo ovaj sharing ovoga ugasiti i možemo reći da smo kroz cijelo ovo objašnjenje smo prošli kao kroz jednu meditaciju otvorenih očiju. Se može tako reći. Da. Ja mi posjećam onu meditaciju usklađivanje
tijela prema kondicioniranom umu. Aha, rekondicioniranje tijela prema svom umu. Da, to je jedna, evo, kažem, to je jedna od najvažnijih meditacija, jer kad čovjek krene prihvaćati odgovornost, on će možda shvatiti da određene pod navodnicima greške počinio zato jer nije imao dobro organizirana magnetična svojstva u elektromagnetizmu svoje energije. Jel tako? Ali to nije nešto zbog čega bi se čovjek trebao bojati ili loše osjećati, to je jednostavno vještina. Način razmišljanja, organiziranje namjernog načina razmišljanja i namjernog načina osjećanja i namjernog načina ponašanja je vještina koju ovdje na kvantosferi učimo. Učimo se promatrati to sve na kvalitetan način. Jel tako? To smo isto u jednom videu bili obradili koji postoji objavljen. Jel? Tako da, evo, mislim da bi to bilo za danas kao jedna cjelina dobro zaokruženo. Ja vas lijepo pozdravljam i želim vam ugodnu večer.